Čeri, umri u majčinoj vjeri. Misionar propovjeda. Poznavao sam jednu obitelj. Majka je bila osvjedočena vjernica, a otac bez vjere. Imali su kćer jedinicu od 16 godina. Djevojka se kolebala između majčine vjere i očeve nevjere. Majka je redovito odlazila u crkvu, a otac se svemu tome izrugivao. Majka je branila svoje vjersko uvjerenje, a otac je kćer poučavao u duhu bezboštva. Kći je voljela i oca i majku. I zbog toga se nije mogla prikloniti potpuno ni jednome od njih što se tiče vjerskih nazora. Bila je dijete raspolovljene duše. Jedne večeri, kad su kod njenog kreveta zajedno stajali otac i majka, vidjela je na njima kako se boje najgorega. I dok je otac stajao s jedne strane kreveta, a majka s druge, ona je jednom rukom prihvatila ruku oca, a drugom ruku majke, te ih je s dvojnim glasom zapitala. Kad bih sada umirala, kako umrijeti? U očevoj nevjeri ili u majčinoj vjeri? Otac je zaplakao, sagnuo se umirućoj kćeri i rekao joj: "Dijete moje, umri u majčinoj vjeri, jer moja nevjera ne vrijedi ništa." Djevojka je poslušala oca i umrla je u majčinoj vjeri. Strašno je zamisliti život bez vjere, a kamoli umirati bez nje. Vjera je nezasluženi Božji dar, koji nam pomaže shvatiti kako od Boga dolazimo, kako njemu pripadamo i kako ćemo jednom k njemu doći. Vjerovati znači biti čvrsto uvjeren da Bog postoji i imati potpuno povjerenje u njega. Vjerovati znači uvijek biti otvoren Bogu i biti posve ponizan pred njim, držati ga najvećom vrednotom, uvijek ga spremno kroz život slušati, u njimati potpuno pouzdanje i od njega se svemu nadati. Vjerovati znači probijati se mudro i pametno kroz ovaj patnički život, ostajući uvijek vjeran svome Bogu, Kristu i svome zvanju. Upravo u napastima, kušnjama i životnim teškoćama pokazuje se koliko i kako vjerujemo. Vjerovati znači prihvatiti umrloga i uskrsloga Isusa Krista kao svoj jedini put, istinu i život. Iz Ivanova evanđelja, poglavlje 14, neka se ne uznemiruje srce vaše, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. Gospa, kraljica mira, u svojoj poruci od 25. rujna 2011. godine govori: "Draga djeco, pozivam vas da ovo vrijeme bude za sve vas vrijeme svjedočenja. Vi koji živite u ljubavi Božjoj, iskusili ste njegove darove, posvjedočite ih svojim riječima i životom, da budu na radost i poticaj drugima u vjeri. Ja sam s vama i neprestano zagovaram pred Bogom za sve vas, da vaša vjera bude uvijek živa i radosna i u ljubavi Božjoj. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu."